Evo, konačno nam zlatna medalja. Kako je bilo nakon one 9 golova razlike? Pa ne znam, bilo je svega i da je gotova utakmica i samo nemoj da izgubimo 10 i samo da se ne raspadnemo, da pošto smo cijelu sezonu zaslužili da igramo finale, samo da to ne ispadne kao neka humanitarna utakmica ili neka prijateljska. Ne znam kako, ne znam koji je bio recept, vratili smo se i na kraju malo sreće, na kraju golman, jedna lopta vamo tamo, na kraju opet koji svako finale odlučio jedan penal ili jedna lopta i niko nije vjerovao da će to dogoditi i u današnjoj utakmici, ali evo je i ekipa koja pobjedi uvijek se zaslužila i tako mislim da na kraju smo zaslužili pobjedi. Dolazite novi izazov Vardar. Pa je, ne treba biti ovoliko dramaturgije, ne treba biti ovoliko stresa, ali vjerujem da sa Vardarom mogu u ove 3-4 godine doći do Kjelna i uzeti još jednu zlatnu medalju. Hvala.